Nakon sastanka u Briselu, domaći lideri vraćaju se, čini se, ondje gdje su stali prije nekoliko mjeseci. Vraćaju se briselskom sporazumu. Na pregovaračkom stolu ponovo su elektori i vrijednost glasa kao dio rješenja u predmetu Sejdić-Finci. Lideri su na sastanku u Briselu dobili novi rok. Utvrdili su i principe na kojima će dogovor počivati i čini se vraćaju selektorskom modelu. Dogovoreni principi podrazumijevaju simetričan model kod izbora članova predsjedništva Bosne i Hercegovine i da jedan narod drugom ne može birati predstavnika. Ostaje nepoznanica kako bi se prema elektorskom modelu član predsjedništva birao direktno glasovima građana, jer je direktan izbor jedan od usvojenih principa u Briselu. Neke informacije govore kako bi glasovi iz određene teritorijalne jedinice, odnosno u ovom slučaju kantona, donosili određeni broj elektora koji bi na kraju birali članove predsjedništva. Mi očekujemo da se na ovaj način u igru kao realna opcija vraća rješenje iz Brisela, gdje smo imali 10 izbornih jedinica, što je u skladu sa našim kantonima, i distrikt Brčko. Mislim da na tom fonu od prije pola godine treba tražiti rješenje kroz broj elektora koji će onemogućiti da jedan narod bira drugom narodu, njihovog predstavnika ili ostalog. O ovom modelu spremni su pregovarati i iz SDA koji su ponudili svoj prijedlog, ali i iz SDP-a iz kojeg su stigle najveće osude prijedloga SDA-HDZ. SDA nije bila spremna prihvatiti zato što je odveć, dakle, preferirao pripadnike jedne od etničkih grupa. Glas u jednom dijelu Bosne i Hercegovine vrijedio 5 puta manje nego u nekim drugim. Smatrali smo da je to pretjerano, ali, kažem, otvoreni smo za to da se napravi, kako to kažu, pozitivna diskriminacija u nekoj prihvatljivoj mjeri. Mislimo da se dalje može dorađivati i to je za nas model kojim nismo oduševljeni, ali koji možemo prihvatiti da se u daljem razredu o njemu razgovara. Najizvjesnije je da će dogovor utemeljen na potpisanim principima biti dogovor utemeljen na pozitivnoj diskriminaciji, to jest elektorski model. Naravno, ostalo je još mnogo toga liderima da se dogovore, ali ovaj put svi su, čini se, spremni za doradu ovog rješenja. Krajnji rok za implementaciju presude Sejdić-Finci ističe za 6 dana.